Dragi gledatelji Laudato televizije, hvaljen Isuse Marija. Srdačan vam pozdrav iz nacionalnog svetišta Majke Božje Bistričke u Mariji Bistrici. Danas će ovo svetište, a i vi, povezani s nama u njemu, biti svjedoci povijesnog događaja, svećeničkog ređenja novih svećenika za Zagrebačku nadbiskupiju i redovničke zajednice koje djeluju na njezinom području. Majka Božja Bistrička okupila nas je i uz nju je naša živa katedrala, jer je ona Zagrebačka teško oštećena u potresu 22. ožujka, pa je odlukom zagrebačkog nadbiskupa kardinala Josipa Bozanića misa ređenja novih svećenika određena za današnji dan u Mariji Bistrici, za današnji blagdan bezgrešnog srca Marijina. Raduje se majka primajući u svoje bezgrešno srce nove pastire crkve, njih 20. Pet je novih svećenika za Zagrebačku nadbiskupiju: Marko Dominić, Petar Galeković, Branimir Jagodić, Tomislav Medić i Marko Nimac. Četvorica su za Hrvatsku Franjevačku provinciju svetih Čirila i Metoda: fra Gabriel Bošnjak, fra Ivica Janjić, fra David Sedlar i fra Siniša Pucić. Dvojica su za Hrvatsku Dominikansku provinciju navještenja Blažene Djevice Marije: fra Ante Kazoti i fra Reginald Biklić. Hrvatska kapucinska provincija Svetog Leopolda Bogdana Mandića danas će također dobiti dvojicu novih svećenika. Biće to fra Josip Čibarić i fra Josip Stanković. Hrvatska karmanska provincija Svetog oca Josipa dobit će svećenika brata Ivana Živkovića. Hrvatska provincija Svetog Jeronima Franjevaca Konventualaca dobit će za svećenika fra Antuna Radovanića. Za provinciju Franjevaca Trećoredaca Glagoljaša bit će zaređena dvojica kandidata, fra Mirko Mišković i fra Josip Dolić. Također, dvojica su kandidata iz Hrvatske Salezijanske provincije Svetog Ivana Boska, don Pavao Špoljar i don Ivan Veriga. A za Hrvatsku provinciju Družbe Isusove bit će kao svećenik zaređen pater Hrvoje Juko. Njih 20. U đakonskoj službi, praktikumom, ali prije svega rastom u pobožnosti i duhovnosti, pripremalo se za ovaj svečani dan. Dan kada će se dogoditi čudesno otajstvo razmjene između Boga i čovjeka po sakramentu reda i po pečatu kojega će primiti danas i kojim će im do kraja života u sakramentu svećeničkog reda ostati neizbrisiv. Danas je u Mariji Bistrici hodočasnički dan, jer uz nove svećenike ovdje su njihovi roditelji, rodbina, prijatelji. Ovdje su vjernici iz njihovih rodnih župa. A kako smo imali prilike čuti i od rektora svetišta, velečasnog Domagoja Matoševića, i hodočasnici pješaci rano ujutro uputili su se kako bi bili u svetištu Majke Božje Bistričke. Iako je kišno jutro i teški su oblaci nad ovim svetištem, mi nećemo gledati tu kišu koja pada, nego ćemo osjećati u svojim srcima i molitvama kišu milosti koja će se danas ovdje dogoditi. Jer Marija Bistrica nikada u svojoj povijesti nije imala ovakav događaj. Đakon nosi evanđelistar. Dragi gledatelji, to je isti onaj evanđelistar iz kojega je ovdje 1998. godine navješteno evanđelje u misiji proglašenja blaženim Alojzija Stepinca. Osim toga evanđelistara, tijekom ove mise koristit će se i kalež kojega je sveti papa Ivan Pavao II. Darovao svetištu Majke Božje Bistričke baš te 1998. godine. Ujedinjuje se nebo i zemlja, spaja se ono ljudsko i božansko danas u ovoj veličanstvenoj svećenosti u kojoj je glavni zareditelj zagrebački nadbiskup kardinal Josip Bozanić. U koncelebraciji će biti pomoćni zagrebački biskupi, tu će biti i provincijali iz redovničkih zajednica iz kojih dolaze naši novi svećenici, dakle kandidati, profesori teoloških učilišta, župnici naših ređenika. Zapravo, Hrvatska u malom danas je ovdje, u ovom prekrasnom Gospinom svetištu, gdje se majka raduje novim sinovima, novim svećenicima, onima koji će njegovoga sina donositi ljudima za spasenje mnogih duša. Dragi naši gledatelji, povjeravamo vam nove svećenike. Oni su puni duha svježine i radosti.
ali dok gledamo ovu svježinu i radost mladih svećenika i dok se radujemo njihovim prvim svećeničkim koracima, jednako tako povjeravamo vam i postojeće svećenike da budu postojani u svojoj službi. Neki su možda već umorni, neki su iscrpljeni, neki su sami, ali neka i ovo ređenje danas bude nekako milosni dar za njih, da ih vrati u sjećanje na tu prvu ljubav koja se i njima dogodila kada su oni primali sakrament svetoga reda. Blaženom Aloiziju Stepincu povjerit ćemo naše nove svećenike, a misa koju ćete izravno pratiti u našemu programu bit će malo drugačija od onih misa u kojima smo svakodnevno ili pak nedjeljom i blagdanima, jer ima svoje posebne obrede koji se odnose na svećeničko ređenje. Do dijela navještaja riječi Božje, do evanđelja, ova misa ima svoj uobičajeni tijek. Nakon navještaja evanđelja, poglavari će predstaviti nove kandidate za svećenike, glavnome za reditelju, pa ćemo čuti propovijed, odnosno homiliju, a nakon homilije idu ti bitni obredi ređenja. Prije svega ređenička obećanja vezana uz službu i uz poslušnost biskupu, kao i poštovanje. Nakon toga pjevat ćemo litanije svih svetih u kojima zazivamo potpunu duhovnu asistenciju nebeske ekipe, neka bude pri ruci našim novim svećenicima. Bitan dio ređenja je polaganje ruku i molitva u tišini, posvetna molitva po kojoj se događa taj poseban silazak onog Kristovog dara svećeništva na naše kandidate. Nakon toga slijedi oblačenje svećeničkog ruha, primit će štolu, ono što je bitno utisnut će se u tom dijelu i pečat krizmom, odnosno svetim uljem u njihove ruke, to je taj pečat svećeničkog reda. Primit će također i oznake svećeničke službe osim štole. Tu su i kruh i kalež s vinom, jer nakon današnjega ređenja, evo, novi će svećenici moći slaviti euharistijska slavlja i ispovijedati. Razgovarajući s njima, mnogi od njih raduju se upravo toj službi koju će moći slaviti od danas za spasenje mnogih duša, a to je sakrament pomirenja. Jer to je sakrament koji je vlastit svećeničkom redu, ali više od svega izvor i vrhunac svega našega što Božje možemo kušati na zemlji je u Euharistiji. Novi ređenici od danas će moći slaviti mise s narodom i tome se izuzetno raduju, te nakon ovog svećeničkog ređenja u Mariji Bistrici uslijedit će sada u njihovim rodnim župama priprema njihovih mladih misa, primanje mladomisničkog blagoslova, zahvaljivanje za taj dar svećeništva, jer ni jedan čovjek na zemlji taj dar ne može zaslužiti. On je milosni dar. I kao što pada ova kiša i vidimo je svojim očima i kušamo na vlastitoj koži u Mariji Bistrici, tako naša duša danas u ovoj misi može kušati rosu nebeske milosti, pogotovo u onom trenutku kada će kao s neba sići onaj pečat i potvrda, zauvijek ti si svećenik. Dragi naši svećenici, budući pastiri naroda, samo hrabro i vjerno Kristu, Kristu kojem se danas stavljate potpuno na raspolaganje za spasenje duša za koje vas je odabrao.
Svjedok ovog povijesnog događaja s neba danas je blaženi Alojzije Stepinac, koji je baš na ovome mjestu želio i ovu kalvariju, dragi gledatelji, i ovu crkvu na otvorenom, da ona bude hodočasničko odredište za mnoge. Naš blaženi Alojzije Stepinac, zajedno s nadbiskupom Antonom Bauerom, još je 30. godina 20. stoljeća zamislio jedno ovakvo hodočasničko središte oko Majke Božje Bistričke, a iskustvo za to dobio je u Čenstohovi i kada je bio na Jasnoj Gori 1935. godine na tamošnjem euharistijskom kongresu, i od tada je nastala ta ideja za kalvariju s križnim putem u Mariji Bistrici, no došao je rat, mnoge su ideje i mnogi su projekti tada zaustavljeni, ali nisu zaboravljeni. Evo, u vrijeme buđenja slobode i Hrvatske uređena je crkva na otvorenom neposredno pred beatifikaciju Alojzija Stepinca 1998. I od toga dana, 3. listopada 1998. ova slika našega blaženika stoji u crkvi na otvorenom. Bila je ovdje i otkrivena je kada je blaženik beatificiran i uzdignut na čast oltara za hrvatski narod. I uvijek kada dođemo ovdje kao hodočasnici, ova slika podsjeća nas na taj povijesni događaj i na dragog svetog papu Ivana Pavla II. Koji nas je ovdje okupio na tako fantastičan, divan način da se dogodila duhovna obnova naroda od koje se još dugo, dugo živi. U samome kompleksu crkve na otvorenom, osim slike blaženog Alojzija Stepinca na oltaru, tu je i kip Majke Božje, visok je 3 metra, a postavljen je na stup iznad fontane koja je uređena za 300. obljetnicu našašća kipa blažene djevice Marije. Vidimo i glavnog zareditelja, kardinala Josipa Bozanića, koji u ovome trenutku zahvaljuje Bogu za nove svećenike, ali jednako tako i nositi je skobu naroda i pomalo strepnju svega onoga što Zagrebačka mjesna crkva proživljava, osobito od 22. ožujka, kada je ranjena njezina katedrala, srce, recimo to tako, svih crkava Zagrebačke nadbiskupije. Ona je ranjena kao građevina, i ona i Bazilika Srca Isusovog i druge crkve niz župnih crkava, ali najvažnije je u ovome trenutku vidjeti da je crkva u srcima ljudi živa, da postoje mladići koji su spremni baš za tu crkvu koja je, iako ranjena i grešna, dati svoj život i staviti se na raspolaganje za spasenje duša. I taj dar, tu hrabrost i to svjedočanstvo danas slavimo i to želimo prenijeti do vas, poštovani gledatelji, i te hrabre Božje Kristove mladiće stavljamo u vaša srca. K tebi, Gospodine, svoj nam život daruj, da u tebi postanemo sinovi Božji. Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Mir vama. I duhom tvojim. Predraga braćo i sestre, srdačno vas pozdravljam danas
na ovom posebnom slavlju. Ovdje smo zajedno. Ovo naše zajedništvo, ovaj Božji narod ovdje okupljen je znak Božje snage u našoj sredini. Otvorimo se danas Duhu Svetome koji će biti posebno djelatan ovom slavlju. Molimo po svim i za sve one nakane koje smo donijeli na ovo slavlje. Molimo posebno za one koje su nam u ovom trenutku na osobiti način u našim srcima i mislima. Molimo Boga s puno pouzdanja da će Bog učiniti ono što je najbolje za nas. Molimo Boga da nam bude milostiv, kao što to stalno činimo, jer Bog se ne umara opraštajući. Ispovjedam se Bogu svemogućemu i vama vraćam, da se griješi vrlo mnogo, mišlju, riječju, djelom i propustom. Moj preveliki grijeh. Zato molim blaženu Mariju, vas djevicu, sve anđele i svete, i vas vraćam, da se molite za me, Gospodinu Bogu našem. Smilovao nam se svemogući Bog, otpustio nam grijehe naše i priveo nas u život vječni. Yeah.
Pomolimo se. Gospodine Bože naš, Ti po službi svećenika upravljaš svojim narodom. Udijeli ovim đakonima svoje crkve, koje si se danas udostojao izabrati za službu prezbiterata, ustrajnost u Tvojoj službi, da životom i služenjem promiču Tvoju slavu u Kristu, koji s Tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga Bog u sve vijeke vjekova. Čitanje knjige proroka Izaije. Slavno će im biti sjeme među pucima i potomstvo među narodima. Kogod ih vidi, prepoznaće da su sjeme što ga Gospodin blagoslovi. Radošću silnom u Gospodinu se radujem, duša moja kliče u Bogu mojemu, jer me odijenu haljinom spasenja, zagrnu plaštem pravednosti. Kao ženi kad sebi vijenac stavi, ili nevjesta kad se uresi nakitom. Kao što zemlja tjera svoje klice, kao što u vrtu niče sjemenje, učinit će Gospod da iznikne pravda i hvala pred svim narodima. Riječ Gospodnja. Gospodin je pastir moj, aleluja.
Propovjedajte evanđelje. Gospodin s vama. I s duhom tvojim. Čitanje svetog evanđelja po Luki. Slava tebi, Gospodine. Roditelji su Isusovi svake godine o blagdanu Pashe išli u Jeruzalem. Kad mu bijaše 12 godina, uziđoše po običaju blagdanskom. Kad su minuli ti dani, vraćahu se oni, a dječak Isus ostao u Jeruzalemu, a da nisu znali njegovi roditelji. Uvjereni da je među suputnicima, odoše dan hoda, a onda ga stanu tražiti među rodbinom i znancima. I kad ga ne nađu, vrate se u Jeruzalem tražeći ga. Nakon 3 dana nađoše ga u hramu gdje sjedi posred učitelja, sluša ih i pita. Svi koji ga slušahu, bijahu zaneseni razumnošću i odgovorima njegovim. Kad ga ugledaše, zapanjiše se, a majka mu njegova reče, Sinko, zašto si nam to učinio? Gle, otac tvoj ja, žalosni smo te tražili, a on im reče, zašto ste me tražili? Niste li znali da mi je biti u onome što je oca mojega? Oni ne razumješe riječi koju im reče. I siđe s njima, dođe u Nazaret i bijaše im poslušan. A majka je njegova brižno čuvala sve ove uspomene u svome srcu. Riječ Gospodnja. Slava te. Sestre i braćo, započinju obredi prezbiterskog ređenja. Slijedi predstavljanje onih koji imaju biti zaređene za svećenike. Pristupnike za sveti red prezbiterata u ime crkve, biskupu zareditelju, kardinalu Josipu Bozaniću, nadbiskupu Zagrebačkom, predstavit ćete za njih jamčiti rektor nadbiskupskog bogoslovnog sjemeništa, prečasni Anđelko Koščak. Kandidati svojim evome javno svjedoče spremnost odazvati se na Božji poziv, kao i na poziv crkve. Nakon predstavljanja i izabranja slijedi homilija. Neka pristupe koji imaju biti zaređeni za prezbitere. Za Zagrebačku nadbiskupiju.
Marko Dominić i župe Blaženoga Alojzija Stepinca, Zagreb, Trnjanska Savica. Evo me. Petar Galeković i župe Svetoga Josipa, Zagreb, Trešnjevka. Evo me. Branimir Jagodić i župe Blaženoga Alojzija Stepinca, Duga Resa. Evo me. Tomislav Medić i župe Isusova Uskrsnuća, Sesvetski Kraljevec. Evo me. Marko Nimac i župe Navještenja Gospodinova, Zagreb, Vrbani. Evo me. Za Hrvatsku Franjevačku provinciju Svetih Čirila i Metoda. Fra Gabriel Bošnjak i župe Rođenja Svetog Ivana Krstitelja, Vrpolje. Evo me. Fra Ivica Janjić i župe Svetog Martina Biskupa, Bošnjaci. Evo me. Fra David Sedlar i župe Svetog Antuna Padovanskog, Čakovec. Evo me. Fra Siniša Pucić i župe Svete Terezije od Djeteta Isusa, Rijeka. Evo me. Za Hrvatsku Dominikansku provinciju Navještenje Blažene Djevice Marije. Fra Ante Kazoti i župe Uznesenja Blažene Djevice Marije, Kaštel Lukšić. Evo me. Fra Reginald Biklić i župe Svetog Marka Križevčanina, Zagreb. Evo me. Za Hrvatsku Kapucinsku provinciju Svetog Leopolda Bogdana Mandića. Fra Josip Čibarić i župe Svetog Mihajla Arkanđela, Zagreb, Dubrava. Evo me. Fra Josip Stanković i župe svih svetih Aladinići. Evo me. Za Hrvatsku Karmelsku provinciju Svetog oca Josipa. Brat Ivan Živković i župe Svetoga Jurija, Zaton. Evo me. Za Hrvatsku provinciju Svetog Jeronima, Franjevaca, Konventualaca. Fra Ante Radovanić i župe pohoda Blažene Djevice Marije, Vukovina. Evo me. Za provinciju Franjevaca, Trećoredaca, Glagoljaša. Fra Mirko Mišković i župe Uznesenja Blažene Djevice Marije, Tolisa. Evo me. Fra Josip Dolić i župe svih svetih, Livno. Evo me. Za Hrvatsku Salezijansku provinciju Svetog Ivana Boska. Don Pavao Špoljar i župe Presvetoga Trojstva, Ždala. Evo me. Don Ivan Veriga i župe Svetoga Ivana Boska, Zagreb, Podsused. Evo me. Za Hrvatsku provinciju Družbe Isusove. Pater Hrvoje Juko i župe Svetog Nikole Tavelića, Županja. Evo me. Prečasni oče, sveta majka crkva ište da ovu našu braću zarediš za službu prezbiterata. Znadeš li da su dostojni? Jamčim da ih kršćanski puk koji je pitan i odgovorne osobe koje su izrazile svoje mišljenje smatraju dostojnima. S pomoću gospodina Boga,
i spasitelja našega Isusa Krista, ovu našu braću izabiremo za red prezbiterata. Bogu hvala. Predstavljeni su kandidati, dakle ređenici njih 20. Poštovani gledatelji, nakon ovoga čina predstavljanja uslijedit će sada propovijed koja će osvijetliti službu u koju oni danas ulaze, znak Božje snage u našoj sredini, kako reče nadbiskup Bozanić na početku ove mise. Draga braćo i sestre, zbog potresa u kojem je znatno oštećena naša prvostolnica, svećeničko ređenje u 2020. godini, koja će zasigurno ostati zapamćena po razornom potresu u gradu Zagrebu i okolici, kao i po pandemiji koronavirusa, koja je zahvatila čitav svijet. Ove godine slavimo u Dragonam svetištu u Mariji Bistrici. Svi rado hodočastimo k Majci Božoj Bistričkoj. Za nas ovdje okupljene nema ljepšega mjesta i susreta od susreta s našom majkom Marijom u zagrljaju ovoga svetišta u kojem se spajaju ne samo pogledi nas ovdje sabranih, nas živih na zemlji, nego i naših pokojnika, naših vječno živih u nebu. Zahvalni smo Bogu za dar ovoga svetišta, ove oaze molitve i milosti. Ovdje se osjeća zajedništvo generacija koje govori o vjernosti i vrijednostima što nadilaze jedan zemaljski naraštaj. Koliko je svećeničkih i uopće duhovnih zvanja ovdje izmoljeno, kolike su majke hodočastile ovamo, posteći i moleći, koliko je zavjeta ovdje dano i koliko molitava uslišano. Možda nigdje, kao u marijanskim svetištima, ne vidimo tako jasnu živu vjeru vjernika koji svoju nadu temelje na pouzdanju u Boga. Središnji razlog ovoga našega današnjega slavlja u svetištu Majke Božje Bistričke je prezbitersko ređenje 20 đakona, što ih je malo prije predstavio prečasni rektor nadbiskupskog bogoslovnog sjemeništa u Zagrebu. Dragi ređenici, danas smo ovdje zbog vas i s vama, posebno povezani u molitvi. Radosna vas srca pozdravljam u Isusu i Mariji. Pozdravljam vaše roditelje, braću i sestre, rodbinu i prijatelje, vaše župnike, poglavare, odgojitelje i profesore. Srdačno pozdravljam naše pomoćne biskupe, više redovničke poglavare, sve prezbitere i đakone, osobe posvećenog života, bogoslove i sjemeništarce, redovničke kandidate i kandidatice, sve Kristove vjernike laike, djecu i mlade, očeve i majke, bake i djedove. Jučer smo proslavili svetkovinu Presvetoga srca Isusova i razmatrali misterij Božjega srca koje označuje neizmjernu Božju ljubav koja obasipa čovječanstvo. Ta je ljubav postojana, puna suosjećanja prema ljudima, milosrdna,
nikada se ne povlači, ni onda kad joj čovjek okreće leđa. Sveti Ivan Evanđelist piše: Bog je tako ljubio svijet, te je dao svoga sina jedinorođenca, da ni jedan koji u njega vjeruje ne propadne, nego da ima život vječni. Ta ljubav nije samo osjećaj, nije samo nauka ili teorija, ona je konkretna, utjelovljena, dohvatljiva, trajno prisutna u Euharistiji. Ona je stalna Božja prisutnost koja omogućuje susret između utjelovljenog Božjeg sina i svakoga muškarca i žene. Njegova božanska ljubav, dakle, upućuje poziv ljudskom srcu. Poziva nas da izađemo iz svoje zatvorenosti, da ostavimo svoje ovozemaljske sigurnosti i da se s pouzdanjem predamo srcu Isusovu, slijedeći njegov primjer, kako bismo i mi jedni drugima postali dar ljubavi bez zadrške. Dragi ređenici, draga subraćo svećenici, Isus poziva sve vjernike da ostanu u njegovoj ljubavi. Ali upravo taj poziv treba posebno odzvanjati u srcu svakoga svećenika. Stoga su se crkveni naučitelji suočeni s veličinom milosti svećeničkog poziva i službe osjećali dužnima neprestano pozivati svećenike na obraćenje, da bi njihov život i služba odgovarali onome što od njih traži sakramenat svetog reda koji su primili. Sveti Grgur Nazijanski, kao mladi svećenik, gotovo ushićeno je uzviknuo: treba očistiti sebe prije nego se čisti druge. Treba biti poučen da bi se moglo poučavati. Treba postati svjetlo da bi se moglo svjetliti. Približiti se Bogu da bi se druge Bogu privodilo. Biti posvećen da bi se druge posvećivalo, vodilo za ruku i pametno savjetovalo. Dragi ređenici, svećeništvo proizlazi iz ljubavi presvetoga srca Isusova. Draga subraćo svećenici, dragi kandidati za prezbiterat, kako ne naglasiti da smo mi, koji smo po redu prezbiterata postali sudionici ministerijano svećeništva i da smo zato posvećeni da s Kristovim autoritetom u poniznosti služimo općem svećeništvu vjernika. Braćo i sestre, upravo danas, dan nakon svetkovine presvetoga srca Isusova, slavimo bezgrešno srce blažene djevice Marije. Kad su roditelji prikazali malog Isusa u hramu, bogobojazni i pravedni Šimun ih blagoslovi i reče Mariji: a i tebi će samoj mač probosti dušu. Od trenutka utjelovljenja presveta Bogorodica je usko povezana s poslanjem svoga sina. I sam Isus je naziva blaženom. I to ne samo zato što je trpjela za njega i s njim,
nego poglavito zato što je intenzivno živjela i rasla na putu vjere. Današnje evanđelje izvrstan je primjer toga puta. Nakon 3 dana tjeskobe, Marija i Josip našli su Isusa u hramu kako raspravlja sa učiteljima zakona. Vjerojatno nisu razumjeli odgovor što im ga je dao 12-godišnji Isus. Ali Marija je možda baš u tom trenutku ženskim genijem i intuicijom započela shvaćati da njezin Isus ne pripada samo njoj i Josipu. Marija raste u shvaćanju i onih riječi koje je izrekao arkanđeo Gabriel u navještenju. On će biti velik i zvaće se Sin Svevišnjega. Njemu će Gospodin Bog dati prijestolje Davida, oca njegova, i njegovu kraljestvu neće biti kraja. Možda se Marija u tom trenutku prisjetila i riječi rođakinje Elizabete: blažena ti što povjerova da će se ispuniti što ti je rečeno od Gospodina. Dragi ređenici, danas u dubini svoga srca povežite se s blaženom djevicom Marijom zbog njezinog evo službenice Gospodnje, ali i zbog njezine vjere, pa tako i zbog njezinog nerazumijevanja svih Isusovih riječi, gesta i djela. Ali Marija je brižno čuvala sve te uspomene u svom srcu, o njima razmišljala i rasla u spoznaji koja joj je dovela pod dno Isusova križa i u dvoranu silaska Duha Svetoga. Svi smo pozvani trajno učiti od naše nebeske majke. Njezina nas vjera poziva da uvijek gledamo dalje od trenutačnih privida, te čvrsto vjerujemo da i svakidašnje teškoće, pa i pandemija koronavirusa, kao i potres, donose nove izazove i otvaraju nove putove prema proljeću koje je već započelo s Kristom uskrslim. Pozivam sve, a posebno ređenike, da se u ovom slavlju s obnovljenim pouzdanjem približimo bezliješnom srcu blažene djevice Marije i dopustimo da nas zahvati Marijina radost koja nalazi duboko vrelo u Isusu Kristu, uskrslom i živom među nama. Naime, Marija s Isusom u naručju uvijek nas potiče da svoj život tako oblikujemo da bude plodan dar na njivi Gospodnjoj. Zašto ste me tražili? Niste li znali da mi je biti onome što je oca mojega? Rekao je Isus Mariji i Josipu. Isus je intenzivno živio zajedništvo s Ocem Nebeskim. Dragi svećenici, dragi ređenici, u ovim izazovnim vremenima koji nam Bog daje, Bog nas i poziva na ono bitno
u našem vjerničkom životu, u našem svećeništvu, u našem pastoralu. To ne znači tražiti lagane putove, nego naprotiv uspinjanje. Potrebno je vratiti se u središte. Središte je uspijanje do gore, a ta gora jest Krist raspeti, uskrsnuli i živi među nama. Isus sve oprašta, ali ne želi da se s njim pogađamo, jer to nije put evanđelja. To nije put milosti i spasenja. Braćo sveđenici, dragi rježenici, braći i sestru Kristu, ili jesmo, ili nismo. Predragi rježenici, treba težiti za ljepoto života s Bogom, koja u sebi sadrži ljubav i istinu. Ona se postiže kad se čovjek podloži Božoj volji i njegovoj spasonosnoj moći. Slušati Boga znači kraljevati sa svješću da nas njegovo gospodstvo spašava. Povratak središtu traži da naš pogled trajno bude s povjerenjem usmjeren prema Isusu, da ostanemo poslušni njegovoj riječi u zajedništvu s njim, posebno po molitvi. Oče, za njih posvećujem samog sebe, da i oni budu posvećeni u istini, molio je Isus i za nas. To je, dragi ređenici, vaš prvi pastoralni zadatak, vaše posvećenje, da bi oni koji će vam biti povjereni rasli u svetosti. To očekuje čovjek današnjice, koji traži kako živjeti da bi postigao smisao svoga života. A tajstvo čovjeka stvarno postaje jasno jedino u tajstvu utjelovljene riječi Božje. Stoga, današnje ređenike, i sve vas, predraga braćo i sestre u Kristu, povjeravam bezgrešnom srcu blažene djevice Marije i bistričkom hodočasniku blaženom Alojziju Stepincu. Neka nam oni pomognu da u snazi Duha Svetoga ojačamo za unutarnje čovjeka po mjeri primjenoga dara. Amen. Bila je ovo propovjed glavnog zareditelja naših novih svećenika, kardinala Josipa Bozanića, zagrebačkog nadbiskupa, sa jasnim smjernicama koje to poslanje koje je Bog povjerio novim kandidatima daje i od njih očekuje. Odgovorom hoću, javno izražavaju spremnost prihvatiti red prezbiterata sa svime onime što on sa sobom nosi. Cijeloga života vršiti službu kao suradnik biskupa pod vodstvom Duha Svetoga, navještati Božju riječ i izlagati katoličku vjeru, pobožno i vjerno slaviti Kristova otajstva, osobito Euharistiju i pomirenje, moliti za povjereni narod, te se neprestano suobličavati Kristu. To potvrđuju polažući ruke u nadbiskupove, obećavajući svojem ordinariju poštovanje i poslušnost. Predraga braća, prije nego stupite u red prezbiterata, treba da pred narodom izrazite nakanu
da prihvaćate tu službu. Stoga vas pitam, hoćete li cijeloga života vršiti službu svećeništva u stupnju prezbitera kao pouzdani suradnici biskupskog reda u pastirskoj brizi za gospodnje stado pod vodstvom Duha Svetoga? Hoću. Hoćete li dostojno i mudro obavljati službu riječi u propovjedanju evanđelja i izlaganju katoličke vjere? Hoću. Hoćete li pobožno i vjerno slaviti Kristova tajanstva prema predaji crkve, osobito u euharistijskoj žrtvi i sakramentu pomirenja, na hvalu Božju i posvećenje kršćanskog naroda? Hoću. Hoćete li zajedno s nama zazivati božansko milosrđe za povjereni vam narod, ustrajno vršeći zapovjed molitve? Hoću. Hoćete li se danomice sve tješnije povezivati s Kristom, vrhovnim svećenikom, koji je sebe kao čistu žrtvu prinio za nas Otcu, te se s njime i vi posvećivati Bogu za spasenje ljudi? Hoću, s Božjom pomoću. Slijedi sada i obećanje poslušnosti i poštovanja ordinariju koji zaređuje ove kandidate. Obećavaš li meni i mojim nasljednicima poštovanje i poslušnost? Obećavam. Bog koji u tebi započe dobro djelo, neka ga i dovrši. Sva 20-orica mladomisnika, naših novih mladih svećenika, izreći će sada ovo obećanje polažući svoje ruke u ruke nadbiskupove. Ovaj obred i ovaj čin, dragi gledatelji, znači da svećenik ne djeluje sam, nego da djeluje najprije po vlasti koju crkva ima, a biskup predstavlja i ovlašćuje ga sada da sveta otajstva koja prima po sakramentu reda može slaviti sa zajednicom vjernika. Dakle, nijedan svećenik nije sam, nego je dio mjesne crkve koju vodi mjesni pastir, u ovom slučaju, evo, glavni zareditelj, ali inače biskup, odnosno nadbiskup. Obećavam. Bog koji u tebi započe dobro djelo, neka ga i dovrši. Obećavaš li meni i mojim nasljednicima poštovanje i poslušnost? Obećavam. Bog koji u tebi započe dobro djelo, neka ga i dovrši. Obećavaš li meni i mojim nasljednicima poštovanje i poslušnost? Obećavam. Bog koji u tebi započe dobro djelo, neka ga i dovrši. Obećavaš li diecezanskom biskupu i svome zakonitom poglavaru poštovanje i poslušnost? Obećavam. Bog koji u tebi započe dobro djelo, neka ga i dovrši. Prva petorica bili su kandidati Zagrebačke nadbiskupije i izravno su obećali poslušno Zagrebačkom nadbiskupu kao svom ordinariju, a sada imamo redovničke kandidate gdje se u obećanju traži i poslušnost diecezanskom biskupu, ali i poglavaru, odnosno provincijalu, kojemu kao redovnici su dužni biti poslušni i poštivati ih.
obećavaš li dijecezanskom biskupu i svome zakonitom poglavaru poštovanje i poslušnost? Obećavam. Bog koji u tebi započe dobro djelo, neka ga i dovrši. Obećavaš li dijecezanskom biskupu i svome zakonitom poglavaru poštovanje i poslušnost? Obećavam. Bog koji u tebi započe dobro djelo, neka ga i dovrši. Obećavaš li dijecezanskom biskupu i svome zakonitom poglavaru poštovanje i poslušnost? Obećavam. Bog koji u tebi započe dobro djelo, neka ga i dovrši. Obećavaš li dijecezanskom biskupu i svome zakonitom poglavaru poštovanje i poslušnost? Obećavam. Bog koji u tebi započe dobro djelo, neka ga i dovrši. Obećavaš li dijecezanskom biskupu i svome zakonitom poglavaru poštovanje i poslušnost? Obećavam. Bog koji u tebi započe dobro djelo, neka ga i dovrši. Obećavaš li dijecezanskom biskupu i svome zakonitom poglavaru poštovanje i poslušnost? Obećavam. Bog koji u tebi započe dobro djelo, neka ga i dovrši. Obećavaš li dijecezanskom biskupu i svome zakonitom poglavaru poštovanje i poslušnost? Obećavam. Bog koji u tebi započe dobro djelo, neka ga i dovrši. Obećavaš li dijecezanskom biskupu i svome zakonitom poglavaru poštovanje i poslušnost? Obećavam. Bog koji u tebi započe dobro djelo, neka ga i dovrši. Obećavaš li dijecezanskom biskupu i svome zakonitom poglavaru poštovanje i poslušnost? Obećavam. Bog koji u tebi započe dobro djelo, neka ga i dovrši. Obećavaš li dijecezanskom biskupu i svome zakonitom poglavaru poštovanje i poslušnost? Obećavam. Bog koji u tebi započe dobro djelo, neka ga i dovrši. Obećavaš li dijecezanskom biskupu i svome zakonitom poglavaru poštovanje i poslušnost? Obećavam. Bog koji u tebi započe dobro djelo, neka ga i dovrši. Obećavaš li dijecezanskom biskupu i svome zakonitom poglavaru poštovanje i poslušnost? Obećavam. Bog koji u tebi započe dobro djelo, neka ga i dovrši.
obećavaš li diecezanskom biskupu i svome zakonitom poglavaru poštovanje i poslušnost? Obećavam. Bog koji u tebi započe dobro djelo, neka ga i dovrši. U ovoj tišini između pitanja i odgovora obećavam, mogli smo osjetiti kako kucaju srca novih ređenika, nekih Bog čuva. A za to vrijeme u litanijama svih svetih molimo milost i zagovor Nebeske crkve da ih trajno prati na putu njihova poslanja. Prostracija je snažan i dirljivi trenutak obreda ređenja. Označava posvemašnje predanje, poniznost, malenost i poslušnost kojom je bio vođen i naš učitelj Isus Krist. Prostracija je jedan od vidljivih obreda ovoga ređenja kojemu smo svjedoci u Mariji Bistrici, prethodi litanije i uvodna molitva. Sada pomolimo se, predragi, da Bog, svemogući Otac, umnoži svoje darove u ovim svojim slugama koje je izabrao za službu prezbiterata. Prignimo koljena. Gospodine, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Kriste, smiluj se. Kriste, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Oče nebeski Bože, Sine otkupitelju svijeta Bože, smiluj nam se. Duše sveti Bože, smiluj nam se. Sveto trojstvo jedan Bože, smiluj nam se. Sveta Mario, Majko Božja, molim. Sveti Mihaele, moli za nas. Sveti Božji anđeli, molite za nas. Sveti Josipe, moli za nas. Sveti Ivane Krstitelju, moli. Sveti Petre i Pavle, molite za nas. Sveti Andrija, molite za nas. Sveti Ivane, molite za nas. Sveta Mario Magdaleno, Sveti Stjepane, moli za nas. Sveti Ignaci Antiohijski, moli za nas. Sveti Kvirine Sisački, moli za nas. Sveti Demetrije, moli. Sveti srijemski mučenici, molite za nas. Sveti Lovro, moli za nas. Sveta Perpetuo i Felicito, molite za nas. Sveta Janjo, moli. Sveti Grgure, moli za nas. Sveti Augustine, moli za nas. Sveti
sveti Atanazije, moli za nas. Sveti Bazilije, moli za nas. Sveti Martine, moli za nas. Sveti Benedikte, moli. Sveti Franjo i Dominiče, molite za nas. Sveti Ignacije Lojolski, moli za nas. Sveti Franjo Ksaverski, moli za nas. Sveti Ivane Marija Vianeju, moli. Sveti Antune Padovanski, moli za nas. Sveta Katarino Sijenska, moli za nas. Sveta Terezio Avilska, moli za nas. Sveti Čirile i Metode, moli. Sveti Ladislave, moli za nas. Sveti Stjepane Ugarski, moli za nas. Sveti Florijane, moli za nas. Sveti Marko Križevčanine, moli za Sveti Nikola Taveliću, moli za nas. Sveti Leopolde Bogdane Mandiću, moli za nas. Sveta Terezio iz Kalkute, moli za nas. Sveti Papa Ivane Pavle II, moli za nas. Sveti Papa Ivane 23, moli za nas. Sveti Papa Pavle 6, moli za nas. Blaženi Papa Pio 9, moli. Blaženi Alojzije Stepinče, moli za nas. Blaženi Augustine Kažotiću, moli za nas. Blažena Ozano Kotorska, moli za nas. Blaženi Gracija, moli. Blažena Marija od propetog Isusa Petković, moli za nas. Blaženi Ivane Merče, moli za nas. Blažene Drinske mučenice, molite za svi sveci i blaženici hrvatskoga naroda, molite za nas. Svi sveci i svetice Božije, molite za nas. Milosti budi, oprosti nam, Gospodine, od svakoga zla. Oslobodi nas, Gospodine, od svakoga grijeha. Oslobodi nas, Gospodine, od smrti vječne. Oslobodi nas, Gospodine, po utjelovljenju svojem. Oslobodi nas, Gospodine.
po smrti i uskrsnuću svojem. Oslobodi nas, Gospodine. Po izljevu Duha Svetoga. Oslobodi nas, Gospodine. Grešnici. Tebe molimo, usliši nas. Da se dostojiš svoju svetu crkvu ravnati i uzdržavati. Tebe molimo, usliši nas. Da se dostojiš rimskog biskupa i sve crkvene redove u svetoj vjeri uzdržati. Tebe molimo, usliši nas. Da se dostojiš svim narodima mir i pravu slogu darovati. Tebe molimo, usliši nas. Da se dostojiš nas same u svojoj svetoj službi podkrijepiti i uzdržati. Tebe molimo, usliši nas. Da se dostojiš ove izabranike blagosloviti. Tebe molimo, usliši nas. Da se dostojiš ove izabranike blagosloviti i posvetiti. Tebe molimo, usliši nas. Da se dostojiš ove izabranike blagosloviti i posvetiti i zarediti. Tebe molimo, usliši nas. Isuse, Sine Boga živoga. Tebe molimo, usliši nas. Hriste, čuj nas. Hriste, čuj nas. Hriste, usliši nas. Hriste, usliši nas. Usliši nas, molimo, Gospodine Bože naš. Izli blagoslov Duha Svetoga i silu svećeničke milosti na ove svoje sluge, neprestano prati obiljem svoga dara one koje predstavljamo pogledu tvoje dobrote da ih posvetiš. Po Kristu, Gospodinu našemu. Amen. Ustanite. Ova prostracija koja je obilježila pjevanje litanija, dragi gledatelji, slika je toga da Krist preko naših svećenika dolazi do nas. Na glavu svakoga rečenika, kao što su to već činili sveti apostoli. Polaganje ruku u šutnji govori o milosnome daru Duha Svetoga koji silazi na rečenike. Duh Sveti zahvaća cijeloga čovjeka te obnavlja u srcima Duha Svetoga. Onima koji se na njega oslanjaju daje snagu za vjerno vršenje službe, kako bi na taj način bili svjedoci čudorednog ponašanja. Nakon nadbiskupa, ostali svećenici kao znak prihvaćanja u svećeničko zajedništvo polažu ruke držeći ih iznad glava ređenika. Potom slijedi posvetna molitva ređenja. Ova tišina koja prožima ove obrede svećeničkog ređenja u Mariji Bistrici, poštovani gledatelji, toliko je riječita i toliko je moćna. Ovo su obredi koji u katoličkoj crkvi postoje od starine. Ovako se predavalo apostolsko nasljedstvo, a onda kako je broj Kristovih vjernika sve više rastao, apostoli, prvi biskupi trebali su svoje suradnike i tako su dobili prve svećenike, oni koji su ih
pomagali u službi propovjedanja, krštavanja, pomazanja bolesnika, pomirenja pokornika i euharistiji. A onda opet kako se broj krštenika povećavao, tako su ti pomoćnici biskupa dobivali samostalne službe i tako je zaživjela svećenička služba, a bit osim pomazanja je i upravo ova molitva u tišini u kojoj glavni zareditelj, zagrebački nadbiskup kardinal Josip Bozanić, moli onaj silazak Duha Svetoga da zaista dobri Bog te plodove milosti koje je utkao u naše nove svećenike snagom Duha svoga oživi. Ovi obredi koje gledamo po prvi puta u povijesti iz Marije Bistrice nadopunjuju sve ono što je kardinal u propovjedi govorio o ređenicima. Oni su prije ovoga čina trebali očistiti sebe da bi mogli čistiti druge. Trebali su se poučiti da bi mogli poučavati druge. Trebali su rasti na putu posvećenja da bi posvećivali nas. Trebaju biti svjetlo da bi nama donijeli svjetlo i bili svjetlo. Naši su kandidati, evo, novozaređeni svećenici, prije ovoga današnjega čina prošli višegodišnji studij teologije kako bi stekli ne samo znanje, nego i razumijevanje o tajstva koje nam moraju prenijeti. Ali osim znanja, to je i proživljavanje o tajstva u vjeri, u služenju drugima, u ljubavi. Uz to, učenje i rast u osobnoj duhovnosti služili su drugima. Na različite načine, osobito kroz đakonski praktikum, ali svoje srce usmjerili su u ljubavi prema drugima. I svećeništvo će dati puninu toj ljubavi, jer druge će moći spašavati njihove duše po posredovanju one milosti koju im Krist po sakramentu reda daje. Nakon tog đakonskog praktikuma i puta do ovog svetog reda, još su uoči današnjega dana primili i diplomu o svećeničkoj spremi i nakon ovog ređenja krenut će samostalnim svećeničkim putem, ali nikada sami, jer svećenik uvijek djeluje u zajedništvu s biskupom koji ga šalje u konkretnu zajednicu na konkretan zadatak. Zbog toga sam čin svećeničkog ređenja i ove kandidate prate župe u kojima su rođeni, župe u kojima su bili kao đakoni ili kao bogoslovi u praksi, i ta naša zajednička molitva je njihova najveća snaga. Možda će se činiti u nekom trenutku da će biti sami, da će se možda i uplašiti, da će biti teško. Ali snaga molitve je ona koja im čuva leđa i koja im uvijek drži svježim sjećanje na ovaj milosni dar kojega danas primaju. Jer svećeništvo ne ide po zaslugama, već je to milosni poziv na koji se oni odazivaju, neki prije, neki kasnije. Ali kad Isus poziva, onda nema tu cjenkanja, pregovaranja, nekog kredita ili nešto. On je toliko uporan da će do kraja dovesti ono što je naumio. Svećenik nije uspješan po svojim sposobnostima, već po onome što svome Bogu stavlja na raspolaganje. A kako reče zareditelj kardinal Bozanić, ovi mladi ljudi Isusu daju sve. Svoje srce, svoje znanje, svoje opredjeljenje. Svoju krhkost, da bi onda milost sakramenta reda nadopunila ono što nedostaje našoj naravi. I sakrament upravo funkcionira tako. Nisu ovi ljudi savršeni, nitko od nas nije savršen, ali Bog po sakramentima dolazi da nam nadopuni to gdje smo mi slabi, da bi po nama mogao djelovati. Tako i ovi mladići svoju ljudskost, krhkost i nesavršenost danas daju Isusu, pa neko on po njima čini i spašava duše. On koji je raspet na križu bio kako bi s križa zagrlio cijeli svijet i otkupio svakoga čovjeka. On je učitelj u čiju se svećeničku službu današnjim sakramentom ucijepljuju naši ređenici koje s molitvom i zahvalnošću pratimo u Mariji Bistrici. Na poseban način oni su danas u srcu Majke Marije, bezgrešno je srce Marijino, poštovani gledatelji, a imali smo u Evanđelju onaj spomen brige koju je majka osjetila. Evanđelja nas izvještaju kako je Marija više puta niz događanja spremala u svoje srce
I zbog toga su kršćanski mistici srednjega vijeka nekako razvili upravo ovu pobožnost, pobožnost srcu Marijinu. I u 17. stoljeću nekako zaživjelo je to najprije na francuskom području, pa se onda proširilo u Europi, da se sve više i više štuje bezgrešno srce Marijino. A onda, nakon ukazanja u Fatimi, nakon same Gospine želje da se časti njezino bezgriješno srce, da se moli krunica, nekako je ta pobožnost i ta sklonost majčinu srcu zaživjela u svima nama, odnosno došla je i do nas. I ovako ponizni, ovako skromni, naši dragi novi svećenici računaju na majku. I providonosno je, zbog potresa ređenje nije bilo u Zagrebačkoj katedrali, ali zato ovdje u crkvi na otvorenom, nebo blagoslivlja kišom, a majka grije svojim srcem ovdje u našem nacionalnom svetištu Majke Božje Bistričke, koja nikada nije imala ovakav povijesni događaj i ovakvo ređenje. Ovo što gledate sada, dakle, to je ono nastavljanje molitve u tišini posvetne molitve nakon glavnog zareditelja kardinala Bozanića, koncelebranti, poglavari, provincijali, župnici isto to čine, polažu ruke na glave ređenika i mole nad njima. A kao što rekoh, majka s neba štiti, čuva i zagovara. U ovom Gospinom svetištu u Mariji Bistrici čudotvorni je kip Majke Božje s djetetom u naručju, koje je naša najveća svetinja, svetinja našega naroda. Pred tim kipom tijekom povijesti brojni su pobožni hodočasnici klečali i molili i od nebeske majke dobivali pomoć i uslišanje. U povijesti ovog svetišta zapisana su mnoga milosna uslišanja, a svetište u Mariji Bistrici postalo je nacionalno 1715. kada je Hrvatski sabor podigao veliki zavjetni oltar ovdje. Svoje prvo najveće slavlje doživjela je Marija Bistrica u kolovozu 71. kada je ovdje održan 13. Međunarodni Marijanski kongres i kada su biskupi svetište proglasili Hrvatskim nacionalnim svetištem Majke Božje Bistričke. A onda se sjetimo one veličanstvene 98. godine proglašenja blaženim našeg Alojzija Stepinca. I nakon toga i pojedinačna, i obiteljska, i župna, i biskupijska, i nacionalna hodočašća Majci Božje Bistričkoj uvijek su rađala uslišanjima, promjenama, jer ne može doći čovjek majci na srce, a ne čuti njezin otkucaj, ne osjetiti njezin zagrljaj i njezino ohrabrenje. Marija je bila i uz apostole. Sjećate se kako Sveto pismo kaže da su bili uplašeni između Uskrsa i primanja dara Duha Svetoga i da su se zatvorili u strahu od Židova u sobu. Marija je bila s njima da ne budu usamljeni, da ne budu u tjeskobi, da majka bude ta koja će ih ohrabriti i podsjetiti na sina. I evo, tu svetopisamsku epizodu možemo primijeniti i danas na Mariju Bistricu. Možda se negdje, bilo u vjernicima koji prate ovo, ili u samim svećenicima javlja strah kako će to biti, kakva nas služba čeka. Ali Marija je ta koja podsjeća, ne bojte se, idete sa mnom, ja ću vas uvijek voditi svome sinu, samo računajte sa mnom. I geslo Nacionalnog susreta katoličke mladeži, koje je odgođen u svibnju ove godine zbog svih događanja, bilo je što god vam rekne učinite. Marija će i naše svećenike podsjećati na ono što je Isus rekao, učinite, budite mu vjerni. I upravo to danas u ovim izuzetno izazovnim vremenima koji su pred mladim ljudima, ali i pred duhovnim pastirima, za nas je važno moliti da naši svećenici ustraju. Da zaista budu oni koji će nas voditi prema Isusu, koji će nas voditi na put spasenja, koji će izgarati za spasenje duša, koji će biti vjerodostojni navjestitelji, jer ono što sami poučavaju i što sami vjeruju, neka žarko prenesu i nama. Da u njima gledamo primjere, da budemo njihovi suradnici, ali prije svega molitelji. Jer ovo je otajstvo koje ne može uspjeti samo ljudskim zalaganjem i ljudskim snagama. Ovo je otajstvo u kojemu su svećenici suradnici s Božjom milošću. Svećenici su
ljubav srca Isusova i oni su miljenici srca Isusova, već je davno to rekao i sveti zaštitnik župnika sveti Ivan Marija Vianney. A Ivan Pavao II. Govorio je o svećeništvu kao o tajstvu čudesne razmjene, koje na poseban način dolazi do izražaja u Euharistiji, koja se snagom svećeničkog reda smije slaviti. Svećenik daruje Kristu svoje čovještvo, kako bi se on mogao njime poslužiti kao sredstvom spasenja, čineći od njega gotovo drugoga sebe. To je pečat svećeništva, te čudesne razmjene koju danas primaju naši kandidati, njih 20. Petorica kandidata Zagrebačke nadbiskupije i ostali su kandidati više redovničkih zajednica koje djeluju na području Zagrebačke mjesne crkve. Nakon ovoga obreda, polaganja ruku u tišini, uslijedit će posvetna molitva koja ponovno donosi jedan duhovni pečat i podsjetnik na to što ova služba koju danas primaju i poslanje koje primaju svećenici znači. Kako se kroz povijest razvijala od Mojsija, koji je bio posrednik između Boga i naroda, do Krista, koji je savršen svećenik. Današnjim ređenjem naši se ređenici ucijepljuju u službu Krista svećenika, ali i Krista žrtve, i Krista spasitelja, i Krista pomiritelja, koji se potpuno predao za svakoga od nas, pa se tako i naši svećenici daju u službu našega spasenja, i ovaj sakrament reda pečat je toj odluci. Braćo i sestre, sudjelujmo u posvetnoj molitvi. Budi nam na pomoći, Gospodine Oče Sveti, svemogući vječni Bože, začetniče ljudskoga dostojanstva i djeditelju svih milosti, izvore rasta i svakog napretka. Da bi stvorio svećenički narod, ti silom Duha Svetoga podižeš služitelje Krista, Sina svoga, u različitim redovima. Već u starome savezu razvile su se službe ustanovljene za sveta otajstva. Na čelo narodu postavio si Mojsija i Arona, da njime vladaju i da ga posvećuju, a druge si muževe odabrao da im pomažu, da im madnu udjela u njihovoj službi. Ti si prenio Mojsijev duh 70-orici muževa punih mudrosti, da bi on sam uz njihovu pomoć lakše upravljao svojim narodom u pustinji. Aronovim si sinovima predao izobilje očeve punine, da bude dosta svećenika po zakonu, da bi u šatoru prinosili žrtve koje su bile sjena budućih dobara. U posljednja pak vremena, Oče Sveti, postao si u svijet svoga Sina Isusa za glasnika i svećenika naše vjere. On je tebi po Duhu Svetome prinio samoga sebe neokaljana i učinio svoje apostole posvećene u istini dionicima svoga poslanja. Njima si pridružio pomoćnike da njihovo djelo spasenja navještaju i vrše po cijelome svijetu. Zato te molimo, Gospodine, udijeli ove pomoćnike sada i našoj slabosti, jer su nam potrebni za vršenje apostolskog svećeništva.
Daj, molimo te, svemogući Oče, ovim svojim slugama dostojanstvo prezbiterata. Obnovi u njihovim srcima duha svetosti. Neka vjerno vrše tu službu drugoga stupnja koju od tebe, Bože, primaju, te primjerom svoga života budu poticajem čudoredna ponašanja. Bili valjani suradnici našega reda, da njihovim propovjedanjem riječi Evanđelja milošću Duha Svetoga urode plodom u srcima ljudi i dopru do nakraj zemlje. Bili s nama vjerni djelitelji tvojih otajstava, da se tvoj narod obnovi krstom preporođenja, krijepi s tvog oltara, da grešnici zadobiju milost pomirenja, a bolesnici utjehu. Neka, Gospodine, s nama budu sjedinjeni, da bi za narod njima povjeren i za cijeli svijet milosrđe tvoje molili. Neka tako svi narodi u Kristu sabrani postanu jednim tvojim narodom i potpunoma se ostvare u tvome kraljestvu. Po Gospodinu našem Isusu Kristu, Sinu tvome, koji s tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga Bog, posve vijeke vjekova. Amen. Novi svećenici oblače svećeničko ruho, štolu i misnicu. Novo ruho izvanjski je znak njihova svećeničkog poslanja. U tome im pomažu svećenici koji su im bili najbliži u vrijeme njihove formacije. Od dijelova ruha koje će sada obući naši novozaređenici, valja spomenuti da je štola koju sada više ne nose preko ramena neko oko vrata, znak svećeničke vlasti i označava milost koju nam je Krist pribavio. I evo ih sada sa tim izvanjskim znakom svećeničke vlasti i sakramenta reda sa štolama oko vrata. Također alba u kojoj su naši svećenici bijela platnena haljina označava milost posvetnu i haljinu kojom je Herod zaodjenuo Krista da mu se naruga, dakle podsjetnik i na ono što nije ugodno na Kristovu putu. Oko te albe je cingulum, odnosno pojas, podsjetnik svećeniku da kroti svoje strasti. To je uže kojim su Kristove ruke bile vezane kad su ga uhvatili na Maslinskoj gori. A onda na sve to dolazi misnica, odnosno kazula, koja naziv vuče po kući. Ovako su naime u prva kršćanske vremena svećenici bili obučeni sa jednom ovakvom haljinom, pa je to iz te kuće kazula. Inače, misnica je nešivena Kristova haljina i njegov križ. Dakle, ta haljina nema posebno rukave ili posebno nešto, samo ima otvor da može prijeći preko glave, ali označava, dakle, Kristovu haljinu. Inače, ispod još svećenik ima jedan detalj kojega sada ne vidimo, ali inače kada slavi misu stavlja taj humeral, odnosno plečak, platneni ubac, koji opominje svećenika da se brani od napasti nečistoga duha i sjeća ga na rubac koji su vojnici pokrivali lice Kristovo kad su mu se rugali i udarali ga. Dakle, liturgijsko ruho koje svećenik nosi uvelike je poveznica sa Kristom, ali i sa onom patnjom i mukom koju je Krist Gospodin prošao za spasenje svakoga od nas. I zbog toga, evo i ovi vanjski znakovi križa, nade, ali i božanstva. Mladomisnika svetom krizmom. Mazanje uljem znak je pomazanja Duhom Svetim koju u svećeniku djeluje kada posvećuje ljude i Bogu prinosi žrtvu. Gospodine Isus Krist,
kojega je Otac pomazao Duhom Svetim i snagom, čuvao te da posvećuješ kršćanski puk i Bogu prinosiš žrtvu. Gospodin Isus Krist, koja je Otac pomazao Duhom Svetim i snagom, čuvao te da posvećuješ kršćanski puk i Bogu prinosiš žrtvu. Dominić i Petar Galeković, prva su dvojica svećenika primili pečat sakramenta Svetog reda, svetim uljem na svoje dlanove, prima i Branimir Jagodić. Gospodin Isus Krist, kojega je Otac pomazao Duhom Svetim i snagom, čuvao te da posvećuješ kršćanski puk i Bogu prinosiš žrtvu. Tomislav Medić, također je novi svećenik Zagrebačke nadbiskupije, prima pečat sakramenta reda. Gospodin Isus Krist, kojega je Otac pomazao Duhom Svetim i snagom, čuvao te da posvećuješ kršćanski puk i Bogu prinosiš žrtvu. I Marko Nimac iz Zagrebačke nadbiskupije, novi je svećenik s pečatom Svetog reda. Gospodin Isus Krist, kojega Otac pomazao Duhom Svetim i snagom, čuvao te da posvećuješ kršćanski puk i Bogu prinosiš žrtvu. Slijede kandidati iz redovničkih zajednica Franjevačke provincije Svetih Čirila i Metoda, fra Gabriel Bošnjak. Kojega je Otac pomazao Duhom Svetim i snagom, čuvao te da posvećuješ kršćanski puk i Bogu pridosiš žrtvu. Gospodin Isus Krist, kojega je Otac pomazao Duhom Svetim i snagom, čuvao te da posvećuješ kršćanski puk i Bogu pridosiš žrtvu. Fra Ivica Janjić. Fra David Sedlar, treći je kandidat iz Franjevačke provincije Sveti Čirila i Metoda. Gospodin Isus Krist, kojega je Otac pomazao Duhom Svetim i snagom, čuvao te da posvećuješ kršćanski puk i Bogu prinosiš žrtvu. Fra Siniša Pucić, također novi svećenik crkve u našemu narodu. Gospodin Isus Krist, kojega je Otac pomazao Duhom Svetim i snagom, čuvao te da posvećuješ kršćanski puk i Bogu prinosiš žrtvu. Uz blaženu Djevicu Mariju danas se zasigurno raduje i Sveti Franjo zbog sinova onih koji nose Franjevački duh, a jednako tako i Sveti Dominik, evo kandidata iz Dominikanske provincije, fra Ante Kazoti. Gospodin Isus Krist, kojega je Otac pomazao Duhom Svetim i snagom, čuvao te da posvećuješ kršćanski puk i Bogu prinosiš žrtvu. I Dominikanac fra Reginald Biklić primio je pečat sakramenta Svetoga reda. Inače, obred pomazanja bio je prisutan kod izbora svećenika već u Starom zavjetu, pa onda i u proročkoj službi. I ovo je samo kontinuitet. Da posvećuješ kršćanski puk i Bogu prinosiš žrtvu. Kapucin fra Josip Čibarić, naš je novi svećenik, kao i fra Josip Stanković, koji će sada primiti pomazanje Svetim redom. Gospodin Isus Krist, kojega je Otac pomazao Duhom Svetim i snagom, čuvao te da posvećuješ kršćanski puk i Bogu prinosiš žrtvu. Svetim redom se naši novi svećenici suobličuju Kristu, vrhovnom i vječnom svećeniku, i dionici su poslanja Krista učitelja. Karmeličanin iz Karmelske provincije Svetog oca Josipa, brat Ivan Živković.
Gospodin Isus Krist, koji ga Otac pomazao Duhom Svetim i snagom, čuvao te da posvećuješ kršćanski puk i Bogu prinosiš žrtvu. Želimo da Božji nauk bude hrana našim svećenicima, da mirišu na Isusa, da ih prepoznajemo po njihovom svjedočanstvu i svjetlu po kojem će izgrađivati svoju crkvu. Otac pomazao Duhom Svetim i snagom, čuvao te da posvećuješ kršćanski puk i Bogu prinosiš žrtvu. Fra Antun Radovanić iz hrvatske provincije Svetog Jeronima Franjevaca Konventualaca također je primio ovaj znak Kristovog dijela posvećivanja. Zahvaljujući ovom pomazanju, oni imaju tu Gospodin oblast. Gospodin Isus Krist, koji ga Otac pomazao Duhom Svetim i snagom, čuvao te da posvećuješ kršćanski puk i Bogu prinosiš žrtvu. Iz provincije Franjevaca Trećeredaca Glagoljaša, novi je svećenik fra Mirko Mišković i fra Josip Dolić. Gospodin Isus Krist, koji ga je Otac pomazao Duhom Svetim i snagom, čuvao te da posvećuješ kršćanski puk i Bogu prinosiš žrtvu. Naši su svećenici svjesni da su uzeti između ljudi i postavljeni za nas radi onoga što se odnosi na Boga i neka trajnom radošću i u pravoj ljubavi Gospodin službu Krista Isus svećenika Krist, vrše ne po svojoj volji, nego po Kristovoj volji. Da u tu Kristovu volju Bogu pridosiš svećeničkim pečetom ulazi i don Pavao Špoljar iz Hrvatske Salezijanske provincije Svetog Ivana Boska, kao i don Ivan Veriga, još jedan svećenik i to Gospodin mladomisnik Isus Salezijanac. Krist, koji ga je Otac pomazao Duhom Svetim i snagom, čuvao te da posvećuješ kršćanski puk i Bogu prinosiš žrtvu. I 20. mladomisnik, novozaređeni svećenik je pater Hrvoje Juko iz hrvatske provincije Družbe Isusove. Gospodin Isus Krist, koji ga je Otac pomazao Duhom Svetim i snagom, čuvao te da posvećuješ kršćanski puk i Bogu prinosiš žrtvu. Nadbiskupovih ruku, novozaređeni svećenici, sada će primiti darove naroda, pliticu s kruhom i kalež s vinom i vodom. Time se pokazuje da je njihova zadaća predsjedati slavljenju Euharistije kao i nasljedovanje raspetoga Krista. Ovo što će sada naši novozaređeni svećenici primiti, dakle plitica s kruhom i kalež s vinom, vanjski je znak onog najvišeg otajstva koje se od danas polaže u njihove ruke, a to je otajstvo Euharistije, koje se smije slaviti samo snagom svećeničkog reda. Dakle, đakoni ne mogu predvoditi Euharistiju, mogu u njoj imati određene službe, ali ne slaviti Euharistiju, osobito ne izgovarati riječi pretvorbe. Nakon današnjega ređenja, naši svećenici to smiju i mogu. Taj spomen koji je Krist ostavio, ovo činite meni na spomen, oni od danas smiju slaviti. I to je nekako najdirljivije što će se događati po njihovim rukama i po njihovim riječima. Oni sami kažu nismo dostojni te milosti i toga otajstva, ali Krist će ih po ovom sakramentu kojega su danas primili osposobiti. Primi darove svetoga naroda koji se imaju prinijeti Bogu. Budi svjestan onoga što ćeš činiti. Provodi u djelo ono što ćeš obavljati i život svoj suobličuj o tajstvu križa Gospodnjega. Primi darove svetoga naroda koji se imaju prinijeti Bogu.
budi svjestan onoga što ćeš činiti. Provodi u djelo ono što ćeš obavljati i život svoj suobličuj o tajstvu križa Gospodnjega. Dvojica po dvojica dolaze pred zareditelja naši novi svećenici kako bi primili pliticu s kruhom i kališ s vinom kao znak, evo da smiju sada snagom svetoga reda slaviti Kristova tajstva, osobito Euharistiju. Budi svjestan onoga što ćeš činiti. Provodi u djelo ono što ćeš obavljati i život svoj suobličuj o tajstvu križa Gospodnjega. U onih pet obećanja koje su naši ređenici danas dali, svakako jedno od obećanja je da će pobožno i vjerno slaviti Kristova otajstva, osobito euharistijsku žrtvu i sakrament pomirenja. Primi darove svetoga naroda koji se imaju prinijeti Bogu. Budi svjestan ono što ćeš činiti. Provodi u djelo ono što ćeš obavljati i život svoj suobličuj otajstvu križa Gospodnjega. I s obzirom na ponavljanje ovih obrazaca, možemo uočiti koliko je puta u sakramentu svećeničkog reda spomenuto to pritjelovljenje Kristovu križu, koliko je tu podsjetnika na Kristovu patnju, ali i na slavu. Primi darove svetoga naroda koji se imaju prinijeti Bogu. Budi svjestan onoga što ćeš činiti. Provodi u djelo ono što ćeš obavljati i život svoj suobličuj o tajstvu križa Gospodnjega. I ovaj obred potvrđuje da je služenje svećenika na hvalu Božju i za posvećenje kršćanskoga naroda poziv na njihovu ustrajnost, na vjernost i da svakog dana sve više budu povezani primi s Kristom, vrhovnim svećenikom. Primi darove svetoga naroda koji se imaju prinijeti Bogu. Budi svjestan onoga što ćeš činiti. Provodi u djelo ono što ćeš obavljati i život svoj suobličuj o tajstvu križa Gospodnjega. Lijepo je čuti od naših mladomisnika da im je motivacija za svećeništvo rad za spasenje duša, rad za pomirenje, rad za proslavu Boga. Neka samo u tome ustraju, neka im snaga sakramenta bude svjetla. Imaju prinijeti Bogu. Budi svjestan onoga što ćeš činiti, provodi u djelo ono što ćeš obavljati i život svoj suobličuj o tajstvu križa Gospodnjega. Ovo praćenje samoga obreda ređenja prilika je da podsjetimo i na želju Pape Franje da naši svećenici budu blizu Božjemu narodu, a Euharistija koju će od danas smjeti slaviti vrhunac je Gospodinove besplatnosti i vječni Bogu. Dar koji budi su pozvani svakog dana donositi ljudima. Provodi u djelo ono što ćeš obavljati i život svoj suobličuj o tajstvu križa Gospodnjega. Papa Franjo naše svećenike poziva i na to da budu milosrdni i da budu svjesni da su izabrani među ljudima i postavljeni za njihovo dobro kako bi se bavili Božjim stvarima. Primi darove svetoga naroda koji se imaju prinijeti Bogu. Budi svjestan onoga što ćeš činiti. Provodi u djelo ono što ćeš obavljati i život svoj suobličuj o tajstvu križa Gospodnjega. Kao svećenici bit će u Kristovoj svećeničkoj službi i neka budu u radosti istinskoj ljubavi i neka se brinu o tome kako se svidjeti Bogu, a ne samima sebi ili drugim ljudima. Služiti Bogu za spas ljudi, imperativ je za svakog svećenika. Darove svetoga naroda koji se imaju prinijeti Bogu. Budi svjestan onoga što ćeš činiti. Provodi u djelo ono što ćeš obavljati i život svoj suobličuj o tajstvu križa Gospodnjega. Na kraju obreda nadbiskup novozaređenim svećenicima daje cijelov mira uz riječi mir tebi i na taj način ih pozdravlja i prima u službu.
Ovim cijelovom mira zaokružuje se obred ređenja naših novih svećenika. Mir tebi, zaista, neka ih mir uskrsloga Krista prati u njihovoj službi i neka uvijek osjete barem jednu iskru ovoga žara koji ih danas nosi kroz ovo njihovo, recimo to tako, vjenčanje s crkvom. Jer naši su svećenici i mladomisnici danas ušli u vječni savez s Bogom i s crkvom. Po sakramentu reda primili su zaručnicu, crkvu, zaručnicu Kristovu. Krist je sebe dao za nju, za crkvu, on je crkvu želi, on je nju ljubi, on nju ljubi i danas, baš po ovim svećenicima. I ovo je njihovo vjenčanje. Neka budu vjerni i ovim obećanjima i zavjetima danas i ovaj osmijeh s kojim danas idu u svoju novu dionicu puta, neka ih zaista uvijek prati i kada je teško, vratimo se ovoj prvoj ljubavi, toj iskri koje nisu mogli odoljeti, jednostavno Kristu dati sve i krenuti ovim svećeničkim putem. Što se tiče slike svećenika, valja znati da nam je to jedna slika koja nas možda danas tako oduševljava i zaista smo Bogu zahvalni, ali slika koja nas obvezuje da za njih molimo. Više puta mogli smo i na tragu propovjedi blaženog Alojzija Stepinca čuti poruke da svećenik ne smije biti mekušac, nego velikan i junak, jer hod za Kristom nije šetnja, nego umiranje. I to treba ozbiljno shvatiti, inače je bolje ne kretati se uopće ovim putem, dakle biti spreman umrijeti, odreći se potpuno sebe i svega svoga i svoje karijere i svojih uspjeha da bi se Bog proslavio. Ima dionica puta u životu kada to nije ni malo jednostavno, ali opet tamo gdje smo mi slabi, ako na Krista računamo, on će nadopuniti svojim snagama. Dakle, evo, ponovno je sada nakon obreda ređenja krenula kiša u Mariji Bistrici. Čini se kao da tim kišnim kapima nebo želi zapečatiti sve ovo što su vidljivi obredi pred našim očima pokazali o slavlju tajstva kojega su sada i svetim uljem zapečačeno primili naši svećenici, njih 20 novih, kako za Zagrebačku nadbiskupiju, tako i za redovničke zajednice koje ovdje djeluju. Ali bez obzira kako ih vrijeme na njihovom svećeničkom putu čekalo, koliki i kakvi potresi, kakve ugroze i slično, želimo da ovaj mir koji sada razmjenjuju sa svojim glavnim zarediteljem bude njihov suputnik, jer Uskrsli je obećao kada je slao svoje učenike: ja sam s vama u sve dane do svršetka svijeta. Daj Bože da to obećanje uvijek u njima bude živo. Slijedi euharistijska služba u kojoj će zaređeni svećenici prvi puta vršiti svoju službu koncelebrirajući s nadbiskupom i drugim članovima prezbiterija. Oni će prići k oltaru, te svoje i naše živote, molitve i žrtve, domovinu i sav svijet, prinijeti i sjediniti s Kristovom otkupiteljskom žrtvom, kako bismo svi i kako bi sve bilo obnovljeno u Kristu. Nastavlja se euharistijska služba nakon obreda ređenja. Vidimo nasmiješene naše nove svećenike, naše mladomisnike. Lijepo ih je ovako vidjeti, ali blagoslovljeno je i za njih moliti, jer po toj molitvi mi ćemo se promijeniti, bit ćemo im suradnici i nećemo više gledati njihove mane nego vrline i moliti da se Bog po njihovom služenju proslavi. A dok stavljamo na oltar darove kruha i vina, dragi gledatelji, mi kao ekipa Laudato televizije ovdje stavljamo i sve vaše nakane koje ste pisali prateći ovaj naš prijenos i pišete ih još uvijek preko Facebook profila Laudato televizije. I zajedno govorimo sa psalmistom: evo dolazim, Gospodine, vršiti volju tvoju. To govorimo i zajedno sa našim mladomisnicima, jer svi smo mi pozvani vršiti volju Božju, slušati Isusa, na ovaj oltar staviti svoja srca i svoje živote, pa neka i Gospodin Bog preobrazi i proslavi se po svakome od nas. Usta mi stavi pjesmu novu, slavo poj Bogu.
piše za mene. Milje mi je, Bože moj, vršiti volju Tvoju. Zakon Tvoj duboko u srcu ja Molite, braćo i sestre, da moja i vaša žrtva bude ugodna Bogu, Ocu svemogućemu. Bože, htio si da tvoji svećenici služe svetim oltarima i tvome narodu. Snagom ove žrtve, neka ti njihova služba uvijek bude mila i u tvojoj crkvi donosi plod za vječnost. Po Kristu, Gospodinu našemu. Amen. Gospodin s vama. Gore srca. Imamo, Gospodina. Hvalu dajmo Gospodinu Bogu našemu. Dostojno je i pravedno. Uistinu je dostojno i pravedno, pravo i spasonosno, da vas daj svagdje zahvaljujemo tebi, Gospodine sveti Oče, svemogući vječni Bože. Ti si jedinorođenoga sina svoga pomazao Duhom Svetim za svećenika novoga i vječnoga saveza i odredio da njegovo jedinstveno svećeništvo nastavlja živjeti u njegovoj crkvi. On sav svoj narod odlikuje kraljevskim svećeništvom, a iz ljubavi prema braći i sestrama odabire ljude koji polaganjem ruku postaju dionici njegove svećeničke službe. Oni u njegovo ime obnavljaju žrtvu ljudskoga spasenja, tvojim vjernima pripravljaju vazmenu gozbu, prednjače ljubavlju, hrane ih tvojom riječju i krijepe svetim otajstvima. Oni posvećuju život tebi i spasu braća i sestara, nastoje postati slika samoga Krista i postojano svjedočiti ljubav
i vjernost tebi. Zato i mi, Gospodine, s anđelima i sa svima svetima, tebi slavu pjevamo. Sve si, Gospodine, izvore svake svetosti. Tebe zato molimo, rosom duha svoga posveti ove darove, da nam postanu tijelo i krv Gospodina našega Isusa Krista. Kad se dragovoljno predao na muku, on uze kruh, tebi zahvali, razlomi i dade učenicima svojim govoreći: uzmite i jedite od ovoga svi, ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako, pošto večeraše uze kalež, ponovno ti zahvali i dade učenicima svojim govoreći: uzmite i pijte iz njega svi, ovo je kalež moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen. Tajna vjere. Tvoju smrt, Gospodine, navješamo. Tvoje uskrsnuće slavimo, tvoj slavni dolazak iščekujemo. Slaveći spomen smrti i uskrsnuća tvoga sina, prinosimo ti, Gospodine, kruh života i kalež spasenja i zahvaljujemo ti što si nas pozvao da stojimo pred tobom i tebi služimo. Smjerno te molimo da nas, pričesnike tijela i krvi Kristove, Duh Sveti sabere u jedno. Spomeni se, Gospodine, crkve svoje širom svijeta. Usavrši je u ljubavi zajedno s papom našim Franjom i biskupom našim Josipom. Spomeni se i ovih svojih slugu koje si danas promaknuo u prezbitere crkve i sveukupnoga klera.
se i naše braće i sestara koji usnuše u nadi uskrsnuća i svih koji preminuše u Tvom smilovanju, privedi ih k svjetlu svoga lica. Molimo Te, smiluj se i svima nama, da zavrijedimo biti sudionici vječnoga života s blaženom Bogorodicom, Djevicom Marijom, s blaženom Josipom, njezinim zaručnikom, s blaženim apostolima i svim svetima koji su živjeli u Tvojoj ljubavi, da Te hvalimo i slavimo po Isusu Kristu, Tvome Sinu. Po Kristu i s Kristom i u Kristu, Tebi Bogu Otcu svemogućemu, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava, u sve vijeke vjekova. Amen. Braćo i sestre, uvijek kad molimo Oče naš, tu molitvu s nama izgovara onaj koji je prvi izrekao, Isus Krist. I upravo njegovim posredstvom, njegovim zauzimanjem, ta molitva zajedno s njim dolazi do Oca Nebeskoga. Stoga sada, u duhu sabrani s Kristom, molimo pjevajući njegovu molitvu. Nas molimo, Gospodine, od svih zala, daj milostivo mir u naše dane, da s pomoću Tvoga milosrđa budemo svagda i slobodni od grijeha i sigurni od sviju nereda, čekajući blaženu nadu, dolazak spasitelja našega Isusa Krista. Gospodine Isuse Kriste, Ti si rekao svojim apostolima, mir vam ostavljam, mir vam svoj dajem. Molimo, ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve. Daruj joj mir i jedinstvo kako je volja Tvoja, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen. Mir Gospodnji bio vazda s vama.
evo jaganca Božjeg, evo onoga koji oduzima grijehe svijeta. Blago onima koji su pozvani na gozbu jagančevu. U ovoj euharistijskoj službi, dragi naši gledatelji, već sam spominjala, korišten je kalež kojega je svetištu Majke Božje Bistričke darovao Papa Ivan Pavao II. 98. godine. Pred našim očima događa se najljepše tajstvo koje se može dogoditi na zemlji, euharistijsko tajstvo, srce i duša naše vjere. Euharistija je sunce našega kršćanskog života. Kao što na svijetu ne bi ništa moglo živjeti bez sunčeve topline i svjetlosti, tako isto i u kršćanskoj duši nestaje svakoga života ako ga ne grije toplina svete mise. Kako se Isus na križu žrtvovao svojemu ocu na krvni način, prikazuje mu se po svećeničkom služenju u svetoj misi na nekrvni način. I zamislite uzvišeno službe u koju su ušli naši danas novo zaređeni svećenici. Znači, ono što se događalo na Kalvariji, događa se na oltaru kod svake svete mise na tajanstveni način. Ono što se događalo u dvorani posljednje večere, događa se na oltaru. I Isus ima toliko povjerenja u svećenike da im je rekao, ovo činite meni na spomen. I kad izgovaraju Isusove riječi, događa se pretvorba kruha i vina u tijelo i krv Kristovu. Koliko je naš spasitelj moćan, koliko je nevjerojatan i koliko nadilazi i našu krhkost i našu slabost i kako nas po Euharistiji može preobraziti. Tome smo svjedoci i u ovome trenutku, vrhuncu Euharistije, kada primamo pričest. Neka ta pričest bude zaštita nama vjernicima i našim svećenicima na putu prema vječnoj domovini na nebesima.
Koliko su nam svećenici važni i koliko su dragocjeni za naše duše, dragi gledatelji, vjerujem da ćete se složiti. Najviše smo iskusili proteklih mjeseci, pogotovo u onim tjednima izolacije kada nismo smjeli ići u svoje župe slaviti Euharistiju. I tada smo osjetili žeđ za Euharistijom, glad za živim Isusom. I tada smo imali samo svećenike koji su u ime naroda, u ime nas koji nismo fizički bili u crkvi, prinosili zahvalu i molitvu Bogu na oltar, prinosili naše živote i naše preporuke. Silno su bili tada važni za naše duše. Onda kada nemamo nekih izvanrednih situacija, možda pomalo i zaboravimo na milost koju nam je Bog po svećenicima dao, ali evo, ta kriza nas je možda malo obnovila i vratila na one izvore i važnosti svećenika za narod, ali i naše potpore koju smo im pozvani davati. Pozvani smo moliti za njih da ih Bog sačuva od zloga, jer svećenici su na poseban način na udaru zloga. Zašto? Zato što oni rade za spasenje duša, a đavao je taj koji ne želi ničije spasenje. Međutim, svećenici su sve svoje ostavili da bi se stavili na raspolaganje Isusu koji spašava duše i zato su još više izloženi napastima, još više izloženi kušnjama, ali opet njihova vjera, poniznost i skromnost, ali i naša molitva za njih može ih zaštititi i Gospodin ih može zaštititi od zloga i dati im snage da se odupru. Da se svećenik ne bi uzoholio u svojoj službi, svaki dio njegovog liturgijskog ruha podsjeća na Krista raspetoga. Imali smo u ovom obredu ređenja prilike podsjetiti na one dijelove službe odabranja gdje možemo se osjetiti zaista važni, odabrani, pomazani smo. Međutim, ruho koje svećenik ima podsjeća i na Kristov križ, i na njegovo trpljenje, i na poniženje koje je Krist Gospodin proživio, i naši su svećenici snagom Svetog reda u tu Kristovu žrtvu danas potpuno ucijepljeni u njegovo svećeništvo. Svećeništvo nije slava ovoga svijeta, ne. To je žrtva za ovaj svijet i za spasenje ljudi. U zajedništvu s Isusovom majkom, koja je uvijek ta koja nas hrabri i prati tamo gdje je naša ljudskost krhka, ali vodi nas svome sinu koji snagom sakramenta nadopunja ono što ljudskoj naravi nedostaje. Vjerujem da ste ove trenutke, poštovani gledatelji, iskoristili za duhovnu pričest, svi vi koji ste uz male ekrane ili u svoje mobilne uređaje i pratite ovaj prijenos uživo iz Marije Bistrice. I dok smo srcem ovdje danas uz nove svećenike Zagrebačke nadbiskupije i redovničkih zajednica koje djeluju ovdje, sjetimo se danas i novih svećenika koji su zaređeni u Puli ili će na kraju dana biti zaređeni u Rijeci u svetištu Majke Božje Trsatske. Lijepo je znati da koliko god bilo nekako teško i mislimo da nema hrabrih i odvažnih, da Krist i iz našeg naroda iz ovog trenutka poziva mlade i osposobljuje njihova srca da spremno kažu: evo me, dolazim Gospodine vršiti volju Tvoju kao svećenik. Hvala Bogu što se tako proslavlja pred našim očima.
Nahranili smo se živim Isusom na duhovan način. Hodočasnici i sudionici slavlja u Bistrici primili su Krista u pričesti i sada idemo prema završnim obredima ove posebne euharistije za pamćenje. Pomolimo se. Gospodine, božanska žrtva koju smo ti prinjeli i primili, neka oživi svoje tvoje svećenike i sve tvoje sluge, da s tobom združeni u trajnoj ljubavi zauvijek služe tvome veličanstvu. Po Kristu, gospodinu našemu. Braće i sestre, gotovo da više ne treba kišobrana. Danas mi je došao u sjećanje prizor iz Sarajeva, kad je sveti papa Ivan Pavao II. Pohodio taj grad. Bilo je proljeće, za vrijeme mise su se izmijenila 4 godišnja doba. I kiša, i snijeg, izmjenično i vjetar, i sunce. Nas je Bog ipak malo više poštedio danas, ali je i iskušao našu vjeru i ustrajnost. Na kraju kad je puhalo, vidio sam kako su došli svetom ocu i rekli mogli bismo zaključiti i preskočiti zadnji govor. A on je tresući i od vjetra i od bolesti rekao ne, izdržat ćemo do kraja. I mi smo izdržali do kraja. A jedan znak poseban je i danas bio na ovom oltaru. Mladomisnicima se stavio u ruke onaj kalež koji je sveti Ivan Pavao II. 1998. godine ostavio ovdje kao trajni spomen na svoj pohod i na proglašenje blaženim kardinala Alojzija Stepinca. Dragi mladomisnici, kad god budete uzimali u ruke kalež, sjetite se te povezanosti sa svetim Ivanom Pavlom II. Danas smo zaredili 20 novih svećenika. U godini 21. stoljeća. 20. godina, 20 svećenika. I to je znak.
znak budućnosti, znak onoga što nam Bog priprema. S jedne strane osjećamo težinu vremena i života, ali krize su uvijek i novi izazovi za ono što dolazi. Bog vodi povijest i trebamo uvijek iznova obnavljati povjerenje u njega. Osjećamo i u društvu razna preslagivanja. Instrumentalizaciju i s lijeve krajne strane i s desne. Ostanimo postojani u vjeri i nemojmo se zavesti jeftinim obećanjima. Dragi mladomisnici, jučer sam rekao našim bogoslovima, Ivan Evanđelista je na posljednjoj večeri naslonio glavu na Isusovo srce da bude bliže ljubavi. To srce kuca u Euharistiji. Govorili smo o središtu, o vrelu odakle dolazi snaga. Središte tražite upravo tu. I vi naslonite glavu na sveto hranilište, na Isusa koji je trajno, konkretno prisutan među nama. Osobito onda kad budu dolazila razna pitanja, kad možda poput Marije ne budete razumjeli što to Isus od nas želi, tada treba doći k njemu i nasloniti glavu na njegovo srce koje je prisutno trajno u Euharistiji. I on će pokazati put. I na kraju nek vam stalno ozvanjaju u srcu riječi koje Marija čula. Ne boj se. Ne bojte se novih izazova. Bog nas vodi prema novom proljeću koje je započelo s Kristovim uskrsnućem. Puni pouzdanja, idite, idemo naprijed s Bogom i Božjom pomoću. Na kraju će nam naši mladomisnici podijeliti blagoslov. Braće i sestre, čestitajte im.
i molimo Božji blagoslov. Naklonite se za blagoslov. Bog, tvorac i ravnatelj crkve, neka vas trajno štiti svojom milošću da vjerno vršite dužnosti prezbiterata. Učinio vas Bog slugama i svjedocima svoje božanske ljubavi i istine u svijetu i vjernim služiteljima pomirenja. Amen. Učinio vas pravim pastirima koji dijele vjernicima živi kruh i riječ života, te uzmognu što više rasti u jedinstvu Kristova tijela. I sve vas ovdje nazočne blagoslovio svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Polaganje mojih patrističkih ruku svakim blagoslovom nebeskim i zemaljskim blagoslovio vas svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Amen. Idite u miru. Oh.
Jeste li zapjevali, dragi gledatelji? Jeste li, evo, zapljeskali našim mladomisnicima? Kao što reče kardinal Bozanić, njihov zareditelj, možemo im čestitati, da, možemo Bogu zahvaliti za ove hrabre mladiće koji s Kristom kreću danas u novu dionicu života. Možemo ih povjeriti majci čije bezgrešno srce danas slavimo, majci oko koje smo se okupili u nacionalnom svetištu u Mariji Bistrici. Možemo zahvaliti nebu što se spustilo na zemlju ne samo po kiši, nego, sudeći sada po situaciji u zraku i po mogućem suncu koje će obasjati ovo naše svetište, bio je ovo znak Božje snage u našoj sredini, kako reče za ovo slavlje predvoditelj kardinal Josip Bozanić, zagrebački nadbiskup. No dirljivo je također što je ovo slavlje u našem nacionalnom marijanskom svetištu ispreplela i povezano sa Bosnom i Hercegovinom, jer neki od kandidata porijeklom su iz Bosne i Hercegovine. Sveti Ivan Pavao II. Lik je koji nas povezuje sa dragom crkvom u BiH, a i sjećanje kardinala Bozanića na onaj pohod Ivana Pavla II. Sarajevu 12. i 13. travnja 1997. sa 4-godišnja doba, također je veza s našim dragim narodom u Bosni i Hercegovini, gdje se također pratio ovaj prijenos Laudato televizije iz Marije Bistrice. Za kraj ostaje zaista zahvaliti Bogu što smo bili svjedoci povijesti ove milosti, poštovani gledatelji, a našim mladomisnicima ostaje poruka da ih Božja volja neće odvesti ondje gdje ih njegova milost neće zaštititi. Milost i snaga sakramenta reda neka ih vodi u ovoj novoj dionici puta, mi ćemo ih pratiti svojim molitvama. Poštovani gledatelji, hvala vam što ste bili uz Laudato televiziju, uz prijenos svećeničkog ređenja iz nacionalnog svetišta Majke Božje Bistričke. Neka i sve vas zagrli naša nebeska majka i prati na vašim životnim putevima. Doviđenja.